Veliki pozdrav svima, dragi ljudi. Ja sam Majta Frajman, vaša doktorica sreće. A ovaj video nosi naziv Mali koracima do ostvarenja želje ili cilja. Potaknuli su me na snimanje ove teme brojni ljudi koji mi često kažu: blago tebi, ti si uspjela raditi velike promjene, velike korake, svašta nešto si postigla u životu, svašta si promijenila, odnosno kako ja to volim reći, već znate, napustila si doista velike zone komfora. I ja bi tako, ali mi ne ide. Dakle, napravila sam doista puno promjena u puno životnih dimenzija, ali ono što vam želim reći je da, kao što već i sami znate, to ne ide i ne događa se preko noći. Dakle, cijeli svijet se stalno mijenja i kažu da jedino statično u našem životu je zapravo promjena. Dakle, stalno se sve mijenja. Ali te promjene su rijetko kad transformirajuće odmah, dakle u jednom trenutku da se sve promijeni, da sve bude drugačije preko noći. Ponekad se dogode takve velike situacije, ali one su opet često zbroj prethodnih situacija koje su se ranije dogodile. Ako malo pogledate prirodu, primjerice kako se sve u prirodi raste, razvija, kako se mijenjaju godišnja doba, pogledajte samo jedan cvijet koliko mu vremena treba, dakle od onoga ispod zemlje kad je trenutak, dok nikne nešto, dok se razvije u puninu određenog cvijeta ili biljke ili voćke ili već o čemu se radi. Dakle, potrebno je jednostavno vrijeme. Najbolji primjer ovoga kako mali koraci donose do uspjeha mi je recimo vježbanje. Recimo krenite vježbat od jednog dana, recimo sutra, i nećete naravno doći kući i odmah imati izoblikovano tijelo. Pa nastavite vježbati još neko vrijeme, vježbate mjesec, dva. Nakon nekog vremena vaša se jednostavno masa naslage tope, sve više i više se mišići oblikuju i razvijaju i vi ćete primijetiti promjenu na vašem tijelu. Dakle, vaše će tijelo izgledati potpuno drugačije, naravno ovisnosti šta i koliko vježbate i kakva vam je prehrana. Drugim riječima, idem na trening danas, dođem kući, neću biti razočarana kako sad nemam već jake mišiće ili nisam izgubila tu stomak ili što me već pati. Ali to ne znači da taj trening, da taj mali korak, mogu reći doslovce i mikrokorak, nije doprinjeo ostvarenju cilja. Kad god vam je teško, kad god mislite da nešto neće uspjeti, da se možda trudite uzaludno napraviti neke stvari, sjetite se ovog primjera sa vježbanjem. Meni to stvarno često pomogne jer si mislim pa ok, u jednom trenu će se dogoditi rezultat. Dakle, svi ti mali koraci, sva ta mala vježbanja, svi ti svakodnevni ili koliko već puta imate treninge će zapravo u jednom trenutku doprinijeti da se vaše tijelo isformira i izoblikuje. U međuvremenu, ono što vi trebate raditi, da ljudi moji volite sebe, volite to što radite, dajte budite strpljivi, stvarno se s razlogom kaže strpljen spašen. Dakle, ne mogu se stvari dogoditi preko noći i sve se događa u nekim ciklusima. Ako imate neki period u kojem vam možda i ne ide dobro, nešto se događa kako vi ne biste htjeli, da ne kažem loše, izvitopere se situacije koje ste očekivali će biti drugačije. Nemojte posustajati, jer svaka vaša mala promjena napravit će velik rezultat u konačnici. Dakle, vjerujte u to što radite, radite to kontinuirano i poštujte sebe. Jednostavno pustite rezultat, on će sam doći. Što više budete radili takve male korake, ja to već ste skužili, zovem mini izazovi, to će vam biti lakše raditi i promjene u drugim dijelovima života. Najvažnije je samo da se ne prepustite inertnosti, dakle onom stanju što se zove prokrastinacija, dakle kada vam je sve svejedno i kad ste u nekoj bezdušnosti, ravnodušnosti, nekoj apatiji, kada vam je sve onako ravna crta, što ja kažem bip, kad živite, ali zapravo životarite, odnosno živite kao da i ne živite. Zato je važno ne biti u tom stanju, raditi male korake, a rezultate prepustite nekom u kog vjerujete, u neku višu silu ili što god. Rezultat ne može izostati ukoliko se vi trudite i stalno radite. Ja sam napravila doista puno promjena, ali nisu nastale preko noći. Ono što je zapravo nastalo je da sam ja možda sad sklonija poduzimanju izazova, sklonija suočavanjem tih stvari, ali to je opet jedna promjena koja se dogodila u mom mozgu, a koja je opet uzrokovana brojnim malim stvarima koje smo radili. Dakle, navike se kad tad implementiraju, kad tad se doslovce uhvate u naš mozak i počnu nam biti znači naše navike. Do tog vremena, naravno, prije toga nisu bile navike. Bile su samo neka nova ponašanja koje su mozgu bile čudne.
ali ako dovoljno dugo određenu stvar radite, mozak će prije ili poslije, dakle kad tad popustiti. Dakle, budite strpljivi, nemojte očekivati revolucionarne neke događaje, očekujte male stvari, veselite se malim stvarima, ohrabrite se za svaku dobru stvar koju ste napravili i vjerujte u sebe. Doista malim koracima koje činite sada možete očekivati velike dugoročne korake u budućnosti. To su sitnice, mini stvarčice, ali zaista ukupno kad se sve zbroji, dobit ćete te vaše mišiće koje hoćete, dobit ćete tu promjenu posla, dobit ćete tu promjenu u vašim međuljudskim odnosima, dobit ćete drugačiju poziciju na poslu, dobit ćete ono što vas već tišti, ali samo isključivo vašim radom i sa puno strpljenja. Mali korak sad, veliki korak kasnije.